Bosna i Hercegovina je kroz akumulaciju Buškog jezera dobila tek lijepe prizore, a struju Hrvatska. Sredinom 70. godina prošlog stoljeća potopljene su oranice i pašnjaci, 5600 hektara, što je raselilo dio okolnog stanovništva. Koncesionar sportskog ribolova nada se da bi veće naknade za potopljenu zemlju mogle potaknuti razvoj. U 50 godina oko jezera, dakle, ne postoji niti jedan turistički, ugostiteljski, gospodarski, bilo kakav objekat iz kojeg bi neko imao koristi. U ovom momentu ja stvarno iskreno nadam da će ljudi koji žive oko jezera od tih sredstava koja će sjesti, jeli, biti uplaćene u proračune ovih lokalnih zajednica, da će u značajnom postotku biti izdvojena da bi se ljudima tamo poboljšali uvjeti života i rada. Ako veće naknade stignu, jer HEP s povećanjem čini se nije najsretniji. Do sad je plaćao 1,7 milijuna eura Livnu i Tomislavgradu za proizvedene kilovate. Izmjenom zakona u Federaciji BiH obračun se vrši ili po proizvedenoj struji ili po površini potopljene zemlje, ovisno koji je iznos povoljni za lokalne zajednice. To je najmanje 4,3 milijuna eura za koje HEP pred očekivanu isplatu naknade traži dodatna obrazloženja. HEP će kao obaveznik naknade postupiti u skladu sa zakonitim kontrolnim utvrđenjem obračuna, izdvajanja i uplate naknade kod nadležnog ministarstva financija Federacije Bosne i Hercegovine, koje je na osnovu člana 8 navedenog zakona na zahtjev stranke dužno izvršiti kontrolu, ako je iznos visine i način podjele naknade sporan, a što je ovdje slučaj. Općine su već planirale uvećana sredstva u svojim proračunima, uglavnom za razvojne projekte. Uplate još nisu stigle, u Livnu i Tomislavgradu očekuju kako će HEP veće naknade za Buško jezero isplatiti do kraja ovog mjeseca. Optimizam temelje na stalnim tvrdnjama iz hrvatske vlade kako će veće naknade biti plaćene, što je nedavno Mostaru ponovio i hrvatski ministar gospodarstva. Mi smo uvijek spremni razgovarati i vidjeti kakva je situacija, međutim, kao što sam istaknuo, došlo je do osjetnog povećanja i evo, nadam se da su ljudi s tim zadovoljni. Livanjski oporbenjaci su sumnjičavi oko većih naknada. Podsjećaju i na potraživanja 15 milijuna eura vodnih naknada koje su na Ustavnom sudu, dok se vodi sudski postupak i oko milijun eura godišnje komunalne naknade koju je inicijativom HRS-a trebalo naplatiti Livno. Svaki put se traži izgovor zašto HEP to ne plaća, jer oni imaju odvjetničke timove na prostoru BiH, imaju dobre političke veze, i jednostavno shvaćaju da nešto i ne moraju platiti, više im se isplati ulagati u sudske procese nego eventualno da plate naknadu, evo, prije svega općinama Livno i Tomislavgrad, ali i samoj županiji. U Livnu i Tomislavgradu ipak očekuju kako će veće naknade za potopljenu zemlju dobiti, s obzirom da ih propisuje zakon, dok ostale sporne naknade, vodna i komunalna, čekaju na ishod sudskih procesa. Ivan Pavković, Al Jazeera, Buško jezero.